Na Veliki petak kršćani rado hode na Kalvarije u svome mjestu i poslije u crkvu slaviti ne svetu misu nego obrede Velikoga petka. Čega se sve spominjemo na Veliki petak potaknuti čitanjima iz Biblije? Zašto je Isus dragovoljno pošao u smrt? Zašto je morao toliko patiti prije smrti? Veliki petak je dan kada se sjećamo događaja od prije 2000 godina koji je promijenio povijest. Svemogući Bog u svojoj dobroti odlučio je poslati svoga ljubljenoga sina na zemlju kako bi boravio među ljudima te ih je podučio kako vršiti volju Božju. Gospodin Isus je svojim životom proslavljao Oca Nebeskoga, navješćivao ljudima radosnu vijest, liječio, tješio, jednom riječju bio je tu za čovjeka. Isus je samo 3 godine proveo javno djelujući među ljudima. Njegov život je zapečatila smrt koja se dogodila na Veliki petak. Kako je gospodin Isus završio na križu poput razbojnika? Učitelji naroda onoga vremena zapali su Isusu za oko. Izvana bi obdržavali zakon, ali su iznutra bili grabeživa srca. Isus ih je najčešće nazivao licemjerima. Na taj način on je njima upao u oko i sve im je više smetao. Da, Isus je oko sebe okupljao veliko mnoštvo ljudi. Neki su ga znali napustiti dok je propovijedao, jer je u njihovim ušima njegov govor bio tvrd. Pored nekolicine tih pojedinaca, svaki dan mnogi su pratili Isusa. Zapitajmo se, je li Isus postao konkurencija farizejima i pismoznancima? Zbog svih razloga, oni su odlučili da jednom zauvijek završe sa njim. Nisu ga mogli tek tako ušutkati jer je Isus stalno zborio. Smrt je, nažalost, bila jedino rješenje, iako su i oni vrlo dobro znali za Božju zapovjed ne ubi. Tražili su razloge da ga smaknu. Nisu ga mogli tek tako uhititi. Svojevrsnu pomoć pružio im je Juda, jedan od Isusovih učenika. Jesmo li se ikad zapitali kako je došlo do Judine transformacije od dragoga Isusova učenika do najvećeg izdajnika u povijesti čovječanstva? Spominje se jedan vrlo važan detalj u Bibliji. Juda je bio blagajnik, kod njega je bila kesa s novcem. Ljudi su rado darivali Isusa i njegove učenike, pa čak i novcima. Isusu novac nije bio potreban, on je odlučio skromno živjeti. No, novac se ipak primao i odlučeno je da Juda bude blagajnik. Razmislimo na trenutak koliko je novca moglo biti u toj kesi. Koliko je samo ljudi bilo oko Isusa koji su doživjeli neko dobročinstvo. Vidjeli su da on za uzvrat ništa ne traži, zato su odlučili darivati ga. Možemo slobodno zaključiti da je tu bilo dosta novca. Gdje je pak puno novca, tu dolazi napast, a neki ljudi jednostavno ne mogu odoljeti zamamnosti novcu. Juda je bio srebroljubac. To je termin koji označava osobu koja se potpuno predala novcu. U Evanđelju se spominje kako bi Juda potajice uzimao novce za sebe. Juda je bio lopov. Kod novca i lopovluka ima jedna gadna stvar, a to je novca nikad dosta. Srce je ljudsko bezdan, kako to kažu pjesnici, i ako netko navikne uzimati novac koji mu ne pripada i dalje ima pristup novcu, ljubav prema novcu može se ući toliko duboko u čovjeka da čovjek nikada ne može prestati krasti. Na kraju krajeva, zar nije Juda za novac prodao Isusa? Nije mu bilo dosta novca iz kese, nego je odlučio steći još 30 srebrnjaka.
da novac ne ispunjava čovjeka svjedoči besramni Judin potez. Umjesto da je uživao u 30 srebrnjaka kako je na početku on to zamislio, a taj novac je dobio zbog izdaje, on vraća novac. Konačno se osjetio praznim, konačno je shvatio da je imao krivi stav prema novcu, a vjerojatno je shvatio da je izdao najboljeg prijatelja kojeg je ikada mogao imati. Nitko ga neće voljeti više kao što ga je Isus volio. Juda se odlučio na samoubojstvo. To znači samo jedno. Juda nikoga nije imao pored sebe. Nitko ga nije volio, niti on imao za koga živjeti. U njegovim ružnim mislima izlaz iz tjeskobe njegova srca bila je jedino smrt. Objesio se. Mogao se ugledati na Petra koji je nažalost 3 puta zatajio Isusa i onda se gorko pokajao i odlučio ljubiti Isusa dalje, živjeti za njega. Isus je bio uhićen i izdan zahvaljujući Judi. Bolje da se nije rodio čovjek koji izdaje sina čovječega, to jest Isusa, stoji zapisano u Bibliji. Veliki zločin. Isus je izdan, ali je još uvijek živ. No neće dugo biti živ jer njegovi protivnici daju od sebe sve da ga osude na smrt. Židovski poglavari samo jedno žele, da im rimska vlast omogući da ubiju Isusa. Kolika je samo mržnja bila u njihovim srcima, a kolika ljubav u Isusovu srcu koji se ne osvećuje, ne protivi, nego ide mirno kao janje na klanje u svoju smrt. Isusov križni put je bio jako težak. Možda najviše od bilo koje pljuske i udarca boli nezahvalnost koju Isus prima i mržnju sa svih strana koja ga okružuje. Zar je to jedino što mu ljudi mogu dati nakon što je 3 godine svakome od njih činio samo dobro? Isus osjeća bol u srcu, ali ga ona ne zadržava. Unatoč padovima pod križem, on ide dalje, sve do brda Kalvarije. Isus pristaje čitavim srcem biti očeva žrtva za spas čitavoga grešnoga čovječanstva. Ništa ga neće zaustaviti na tome putu. Sotona na Veliki petak likuje, valja se od radosti. Raduje se Sotona i svi koji služe njemu, to jest smrti i mržnji. No Sotona ne zna za Božji plan jer bi učinio sve da Isus ne ode na križ, a mi pak vidimo Isusa kako se odvažno uspinje na brdo Kalvarije. Nije bilo dovoljno patnje na križnom putu, nego patnje ima i na samoj Kalvariji. Ruže ga vojnici, masa se izruguje, razbojnik pored njega ga također osuđuje. No Isus i tamo susreće kap dobrote. Tu su Ivan sa majkom Marijom, tu su ostale pobožne žene, tu je razbojnik pored Isusa koji se kaje i kojemu Isus prašta i obećava nebeski raj. Isus umire. Dolazi do potresa i drugih čudesnih znakova. Rimski vojnik, videći sve to, obraća se i iskazuje vjeru u Isusa kao Božjeg sina. Farizeji ne znaju što se događa i zašto se hramska zavjesa raspolovila. Začuđeni su što su mnogi mrtvi ustali iz svojih grobova. Jednom su đavli pitali Isusa dok je pomagao opsjednutome: "Došao si da nas uništiš?" Da, oni vrlo dobro znaju tko je pred njima, kakvu snagu ima i kakav mu je plan. Na križu je uništen sotonski plan, na križu je Isus oteo duše đavlu. Da nije bilo smrti na križu, ne bi bilo ni uskrsnuća, a sa uskrsnućem dolaze divni Isusovi darovi. Više nitko ne mora robovati grijesima i sotoni, čovjek konačno može biti slobodan. Isus je pobjedio đavla smrću na križu.
Sotona sada ima malo vremena i evo vidimo kroz 2000 godina nakon Isusove smrti što čini. Zlo se zahuhtava jer pobjeđeni ima još samo malo vremena prije nego li Bog proglasi potpunu pobjedu. Na Veliki petak uviđamo koliki nam je Isus prijatelj i što je sve spreman učiniti za nas. Neka mu je stoga vječna slava i hvala. Neka nam dade milost, ponizno molimo, dobro shvatiti smisao njegove smrti, te neka nam podari snagu živjeti tako da vršimo volju Očevu poput njega.